Upravo je baštinjenje tradicije Primorskog kraja najveća vrijednost ovog projekta koji je trajao proteklih 15 mjeseci. Pomorska i ribarska baština nešto je što turisti ne mogu vidjeti i doživjeti svugdje. Cilj projekta Mala barka je tu vrijednu baštinu razvijati, promovirati i brendirati kao prepoznatljiv turistički proizvod. Poručeno je s današnje završne konferencije koja je okupila sve partnere projekta s hrvatske i slovenske strane. Vrlo je bitno u biti da se turizam bazira na autohtonosti i da budemo evo drukčiji od drugih. Tako da ja bih rekla da velik taj doprinos koji proizlazi iz ovog projekta upravo je taj. Mi smo već prijavili znači drugi dio ovog projekta, znači idemo u Malu barku broj 2, tako da se nadamo evo da ćemo upravo nastaviti s time i da će to postati jedan zanimljiv brend zbog koje će gosti dolaziti na destinaciju. U projekt Mala barka 2 uz rijeku Mošćeničku Dragu i Izolu uključit će se još neki gradovi i općine s Kvarnera iz Slovenije. Uključili bi se i neke druge destinacije s područja Primorsko-goranske županije. Znači imamo znači i Mali Lošinj, Nerezine, Crikvenica, Krk gdje se također planira opremanje jednog interpretacijskog centra, a također to je i Piran sa područja slovenske strane. Na pitanje što je projekt konkretno donio turizmu Kvarnera, odgovor je puno. U konačnici znači za hrvatsku stranu uređenje interpretacijskog centra u Mošćeničkoj Dragi. Također kroz 15 mjeseci, odnosno na ljeto 2015. godine imali smo priliku znači organizirati dvije iznimne manifestacije. Jedna koja je organizirana na području grada Rijeke, manifestacija Fiumare Mala barka, te u Mošćeničkoj Dragi u srpnju mjesecu, znači bila je regata tradicijskih jedra. I slovenski partner projekta, predstavnici Izole, zadovoljni su projektom. Iako smo zadovoljni ovim projektom, u njemu je sudjelovala općina i turistička zajednica Izole, uredili smo interpretacijski centar, održali smo i niz manifestacija na temu tradicijskih barki, otvorili smo muzej. Drago nam je da se projekt nastavlja. Ukupna vrijednost projekta je 678 tisuća eura, od čega je 576 tisuća europskih bespovratnih sredstava.